Bog svima. Evo danas idem u jednu šumu u kojoj još nisam bio. Meni nepoznata šuma. Pokušat ću naći stabla breze. Jer imam jednu sliku u glavi već duže vrijeme pa ću to probat napravi danas. Uz put ću probat naći i brezinu gubu, gljivu, koja raste na trulom stablu breze, koja mi treba za jedan lijek. Gljiva Piptoporus betulinus. I probat ćemo naći i bršljan, lišće bršljana, koje nam isto treba za nešto. Pa idemo sad tamo. Došao na lokaciju šume i ja si volim zabilježiti polaznu točku kad idem u nepoznato, tako da znam ako se izgubim da se mogu vratiti. Ovo što čujete su ovce. Vidite, dosta puše, pa treba paziti na ove grane suhe koje padaju, koje se odlome. Evo, o tome sam pričao, noćašnji vjetar šta je napravio, zato treba biti oprezan. Evo, kao što sam rekao, trulo, peblo breze i na njoj rastu ove gljive što nam trebaju. Piptoporus betulinus ili brezova guba. Evo, to je jedan krasan primjerak. Ovdje sam sad u potrazi za kadrom. Onda si skinem aparat sa stalka i tražim kadar ovako. Kad ga nađem, donesem stalak, stavim aparat i to je to. Ovdje ispred mene kadar koji sam u stvari tražio, nešto od toga. Probat ću napraviti jednu fotku, ali ići ćemo dalje tražiti bolje kadrove. Ovdje ću sada raditi dvije fotke, jednu ću namjerno isfokusirati da mi je mutna, da mi nije u fokusu, a drugu ću napraviti da je samo jedno drvo u fokusu,
poslije ću te dvije fotke spojiti. To mi je bilo u glavi. Dakle, ovdje vidimo kad maknem fokus, kad je sve mutno. Napravim fotku. A sljedeću fotku fokusiram samo na ovo prednje drvo. Pravim fotku. Ovdje vidimo isto puno piptića, kak ih mi volimo zvati. Piptići. Sve gubice malo. Nemojte nikad uzimat puno. Uzmite koliko vam treba, lako se vratite po još. Strava. Medvjeda duba. To nam treba. Ostalo je malo hladnjikavo, pa je vrijeme za moju super kafu. Ovo je dobro stanište za divlje svinje, pa treba biti malo oprezan, da ih baš ne iznenadim, ili one nas, ne bi baš bilo ugodno. Neki puta naiđete i na ovo lubanja od neke domaće životinje. Opet je postalo vruće. Svijetlo puši. Ljepotice. Kad su već tak, napravit ćemo fotku jednu. Dobro je svijetlo. Thank you.
još breza. Sve ovo izgleda divno i krasno, ali naći pravi kadar je teško. Ima puno ovog raslinja, paprati, kupine i to smeta na fotki. Treba tražiti kadar. Hranili se za srne i jelene, košute. Preko zime da imaju šta papati. Ovdje im ostavljaju sol, koja im je isto potrebna po zimi. U ovu modernu navigaciju, ove ovce su još najbolja navigacija. Samo pratiš njihovo blejanje i dođeš na polazničnu točku. Evo jedno skrovište, ili srne ili svinje tu spavaju.